Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Na ovogodišnjem Međunarodnom sajmu poljoprivrede u Novom Sadu nacionalno udruženje vinogradara i vinara Crne Gore dobilo je veliki šampionski pehar za organizovani nastup i visok kvalitet ocijenjenih bilih i crvenih vina. Borba makedonske opozicije je od izustene važnosti za demokratizaciju Balkana i crnogorska opozicija predvođena demokratskim frontom će nastaviti ovaj talas promjena koji konačno treba da dovede do oslobađanja regiona od političkog uticaja mafije i korumpiranih struktura vlasti kazao je lider pokreta za promjene PZP i funkcioner DFA Nebojša Medojević. NATO integracije su polisa osiguranja nacionalne ekonomije, kazao je ministar financija Radoje Žugić navodeći da je sa ekonomskog stanovišta neracionalno biti neutralan. Povodom otkaza ugovora o radu radnicima Toščelika Unija slobodnih sindikata u SSCG uputila je pisma ministru ekonomije Vladimiru Kavariću, ministarki rada i socijalnog staranja Zorici Kovečević, direktoru uprave za inspekcijske poslove Božidaru Vuksanoviću i ambasadoru Turske u Crnoj Gori Mehmetu Nijazitan i od kojih zahtijeva da prema menadžmentu te fabrike pokrene određene postupke i na adekvatan. Pregovori o pristupanju Europskoj uniji odvijaju se planiranom dinamikom, a Crna Gora je postavila čvrste temelje za sljedeću zahtjevniju fazu u kojoj se očekuju mjerljivi rezultati. Ocijenjeno je na sjednici kolegijuma za pregovore o pristupanju EU kojim je predsjedavao premijer Milo Đukanović. Opštinski odbor pozitivne Crne Gore Žabljak je jednoglasnom odlukom predložio Darka Pajovića za predsjednika stranke na predstojećem partijskom kongresu skupština je završila raspravu o prijedlogu zakona o stečaju i likvidaciji društava za osiguranje kojim se uređuje način pokretanja, otvaranja i sprovođenja tih postupaka kao i prava i obaveze učesnika. Opširnije na portalu www.crna.gore.me